Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. U tijeku je javna rasprava prijedloga plana upravljanja zaštićenom spomeničkom cjelinom grada Dubrovnika. To je zadnji korak prije njegovog usvajanja. Plan je danas javno predstavljen u gradskoj vijećnici. Još davne 2002. godine, takozvano Budimpeštanskom poveljom, utvrđena je i naglašena nužnost uvođenja nekog načina upravljanja kulturnim dobrima na način ne samo da bude zaštićeno, da bude čuvano, da bude očuvano, nego da omogući i budući razvoj svima onima koji žive, borave, rade, pa i onima koji dolaze na kratko. Ta deklaracija je i pozvala sve potpisnice, između ostalih kojih je i Republika Hrvatska, da ustanove alate za djelotvorno čuvanje vrijednosti kulturne baštine. Najveće umirovljeničke udruge zatražile su da se AstraZenecinim cjepivom ne cijepe ljudi stariji od 65 godina. Isto je zatražila i Stranka umirovljenika. Pitali smo naše starije, žele li se cijepiti? Ne. Zašto? Bojim se i neću. Dok se svi ostali izredaju, pa ko ostane koji od toga živi, onda će ja. Nisam se cijepila, još me niko nije znao, inače imam problem sa... Pala sam, pa idem na fizikalnu, tako da imam problema sa podom i liječim se. Mislim da ću se cijepiti kad bude trebalo. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježen 71 slučaj zaraze koronavirusom. Od toga je 4 slučaja u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je danas ukupno 2407. Među njima je 1137 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 107 pacijenata. Preminulo je 29 osoba. U samoizolaciji trenutno je 12948 osoba. Testirano je 2199 osoba u posljednja 24 sata. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata izliječeno je 26 osoba. Preminula je jedna ženska osoba iz Ploča, rođena 1967. U posljednja 24 sata obrađena su 44 uzorka. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 28 pozitivnih osoba na koronavirus. U samoizolaciji su 683 osobe. U emisiji Na dnevnoj bazi danas gostuje Ana Hilje, pročelnica Upravnog odjela grada Dubrovnika za kulturu i baštinu. U tijeku je poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi grada Dubrovnika za ovu godinu. Koliko je kulturnjacima ove godine novca na raspolaganju, te koji su prioriteti, pitali smo među ostalim u ovom razgovoru. Neće biti sigurno mogućnosti pomagati programe gostovanja izvan grada. Mislim da u ovakvoj trenutnoj situaciji takvih programa će rijeđe i biti. Svakako ograničeno nam je općenito i kretanje i nekakve međunarodne suradnje, ali evo, kažem, nadam se da će ovo ipak biti još jedna iznimna godina, da se sljedeće godine vraćamo, ako Bog da, u nekakvu normalu. Nakon utakmice između rukometnog kluba Dubrovnik i rukometnog kluba Sesvete došlo je do fizičkog obračuna u kojem je jedan od trenera nasrnuo na oca jednog od igrača, a nakon toga izbila je masovna tučnjava. Slučaj je preuzela policija. Došlo je do sukoba između rukovodstva i igrača jednog od rukometnih timova koji su odigravali tu rukometnu utakmicu. U tom sukobu došlo je do lakšeg tjelesnog ozljeđivanja dvojice igrača. Kriminalističkim istraživanjem je utvrđeno da im je te tjelesne ozljede nanio 29-godišnjak, trener kluba, koji je zbog toga kazneno prijavljen i on je rano jutros uz kaznenu prijavu za nanošenje tjelesne ozljede doveden pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave. Mi gledamo ovakve scene, ovakve prirode iza utakmice gdje alfa i omega kluba, predsjednik Osin, sve u ovome klubu ide napast čovjeka koji je samo nešto prigovorio, rekao na njegovo konstantno vrijeđanje svih ovih godina. Pogledajte šta su radili, tuču na terenu, skandal, policija će doći, svi će doći, ovo je bruka. Početak tjedna kišoviti topao, a prema kraju tjedna očekuje nas promjena vremena i pad temperatura. Pa evo danas u toku noći smo imali 14 litara kiše, u toku jutra su pali 3.
Temperatura je iznad prosječno visoka, danas je 15 stupnjeva, evo sad je trenutno 14. Pa sutra bi trebalo i malo padati, ali isto će biti iznad prosječno toplo za ovo doba godine, a onda od četvrtka bi trebalo biti ići prema nuli. No prije hladnoće nekoliko dana pratit će nas kiša i jugo. Više u vremenskoj prognozi. Danas do kraja dana promjenjivo, mjestimice uz kišu, osobito na jugu Dalmacije. Na Jadranu će puhati umjeren do jak južni i jugozapadni vjetar, a popodne u Dalmaciji prolazno sjeverozapadnjak. U noći jugo, najviša dnevna temperatura zraka od 12 do 15 Celzijevi stupnjeva, navečer u unutrašnjosti pad temperature. Gorica Cavtat 14 Celzijevi stupnjeva, Gruda 13, Župa 11, Mokošica Gruž 16, Lapa 14. Metković, Vid, Ploče, Lastovo 14, Mljet 13, Vela Luka te Korčula 14 Celzijevi stupnjeva. Sutra ujutro pretežno oblačno, mjestimice kiša, lokalno izražajnija osobito na Jadranu. Puhat će umjereno i jako jugo, okretati na jugozapadnjak te slabjeti popodne. Najniža temperatura zraka od 8 do 12 Celzijevi stupnjeva, a najviša dnevna između 12 i 16 Celzijevi stupnjeva. U srijedu i dalje nastavak padalina uz povremena sunčana razdoblja. Puhat će južni vjetar, temperatura zraka od 10 do 14 Celzijevi stupnjeva. Na kraju smo Blic vijesti LTV-a, dragi gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program, ne propustite naše središnje vijesti u 17.30, jer u njima o svim ovim temama možete doznati opširnije. Pratite i naše ostale emisije, naše društvene mreže, te čitajte Glas grada i naš Libero portal. Želimo vam ugodan nastavak ovoga dana.